Sve veće radove na čišćenju snijega djelatnici Cestinga završili su još jučer kada su sve prometnice postale prohodne. No dio ulice je dalje sužen te se stoga danas snježnom frezom proširivao kolnik u Europskoj aveniji, Štrosmerovoj i Županijskoj ulici te na ostalim mjestima u gradu gdje prolazi tramvaj. Danas su očišćene najveće osječke prometnice i osiguran je neometan promet tramvajima. Sve u pripremi za nadolazeći vikend kada se očekuju nove snježne padaline. Mi sa novim snijegom nemamo više kuda njega uklanjati. A ako to ne uklonimo što danas radimo, možda bi i sao i tramvajski promet, onda bi bio promet i đaka i školaraca i radnika. I to radimo zato isto kada je išao prestao pada snijeg i danas smo to počeli raditi. Snježna freza do sada je uglavnom korištena izvan grada. Prije nekoliko godina, zahvaljujući njoj, probijen je put do Almašaja, koristi se i na teško prohodnim putovima Krndije. Građani Osijeka po svemu će sudeći snježnu frezu ponovno moći vidjeti već ovoga vikenda kada prognostičari najavljuju i do 40 cm novoga snijega.